Danas vam predstavljam Maxa, američku akitu staru 4 mjeseca. Američka akita je pas visoke inteligencije, dobar čuvar, pouzdan prijatelj koji obožava svog vlasnika. Odan je samo jednoj osobi, pa iz tog razloga veoma važno da pas prođe profesionalnu obuku već sa 4 mjeseca. Poznat je kao nepodmitljiv, tvrdoglav i veoma nepovjerljiv pas prema nepoznatim osobama. Max nikada nije bio upoznat sa ogrlicom i povodcem, već je razvijao samovolju. U ovom slučaju šetnja na povodcu uz nogu izgleda kao nemoguća misija. Trik sa kojim ću da se poslužim je sljedeći. Kroz igru sa drugim psom pustit ću Maxa nekoliko dana da se privikava na ogrlicu i povodac u kombinaciji sa vježbama pomoću kojih ću mu pokušati nametnuti volju. Već drugi dan rada, kod Maxa sam osjetio pozitivne promjene u ponašanju i da je mnogo lakše prihvatio kontrolu sa povodcem. Treći dan, Max je prihvatio povodac i tako mi otvorio vrata za daljnji trening pomoću kojeg ću da kod njega uvedem navike lijepog ponašanja. Danas ste saznali još jedan koristan savjet pomoću kojeg možete da riješite ovakav problem kod vašeg psa. Veliki pozdrav do sljedećeg priloga o korisnim savjetima o psima.